Brigadira Radića znam dugo. Ovdje vidim puno lica i ljudi koje također znam dugo. Nalazite se u rukama dobrog zapovjednika. Iskusnog zapovjednika koji je bio dugo u gardijskoj brigadi, načelnik stožera, prvog zapovjednik diviziona pod topom načelnik stožera, a kasnije naš radni iz dužnosti. Među vama prepoznajem i puno ih koji imaju borbeno iskustvo. I to je dobro, zato što, kao što sam rekao, idete u zemlju koja je nesigurna. Bitno je poznavati određene taktike, određene navike, određene vještine, a to je ono što ste vi radili kao vojnici zadnjih mjeseci pripremajući za odlazak u ovu operaciju 20. kontingenta u Afganistan. Kao što znate, Ministarstvo obrane, a u skladu sa politikom NATO-a, polako reducira snage koje odlaze gore. Tako da smo mi i ovaj kontingent reducirali, idući kontingent također ćemo smanjiti jedan broj ljudi, a opet kažem sve u skladu sa politikom koju provodimo sa NATO-om. Idete u zemlju gdje morate paziti na sebe, gdje morate paziti na druge. Nemojte upasti u rutinu. Vi iskusni, dobro znate o čemu ja govorim, kada smo provodili smo niz operacija tijekom Domovinskog rata, da je rutina najgora. Pazite na sebe, pazite na ljude, pazite na prijatelja. Vi ćete raditi sa vojnicima, dočasnici, časnici, sa mnogim pripadnicima iz različitih zemalja. Doćete u zemlju koja je potpuno kulturoški drugačija od vaših zemlji, vaših zemalja. Poštovajte navike, poštovajte kulturu, poštovajte običaje. Onda će se vas poštivati. Dragi prijatelji, jer imam tu puno prijatelja. Želim vam sretan put, jer čeka vas put koji je dug i težak. Čeka vas zadaća koja je zahtjevna i opasna. Želim vam puno sreće i uspjeha. Želim vam puno sreće i uspjeha kao što su i dobru zadaću i posao, kao što su i 19 naših kontingenata što gore napravili su posao koji se od njih očekuje. Nemojte nas osramotiti, budite pravi vojnici, dostojni, Ministarstvo obrane Republike Hrvatske i Hrvatske vojske. Sretan put i vidimo se u 11. mjesecu gore. Hvala vam puno. Pred više od godinu dana imao sam prilike posjetiti naše vojnike u Afganistanu. Bilo je to za mene posebno iskustvo jer sam vidio, ja koji živim evo jedan civilni život, koliko je teško, naporno, opasno i odgovorno ići u misiju kako vi idete. Zato se ponosim s vama i mislim da kad to kažem, iskazujem osjećaj svih naših građanki i građana. Ponos i odgovornost su ključne riječi vaše misije. Ponos uglavnom s naše strane, odgovornost bome s vaše strane i briga za sigurnost i vašu i onih ljudi zbog kojih idete tamo. Afganistan je zemlja u kojoj se prelamaju vrlo ozbiljne silnice, političke, interesne i vi ste tamo da zajedno sa ostalim pripadnicima vojski drugih zemalja zaštitite osnovne vrijednosti, da zaštitite ljude, da zaštitite domaćine i to nikada nemojte zaboraviti. Oni su vaši domaćini, vi ste tamo radi njih. Ministar je rekao poštujte njihove običaje, poštujte njihovu vjeru, poštujte njihovu tradiciju i zaista oni će poštovati i čuvati vas kao što vi čuvate njih. Veliki izazov otići u takvu operaciju. Nažalost, znate i sami, tamo se i gine. Vaša temeljna zadaća je naravno da i da sačuvate vaše živote i živote vaših prijatelja, suradnika, kolega. Mislim da je važnost vaše misije ponajbolje izrekao i bivši glavni tajnik Ujedinjenih naroda, kada je rekao da neki od aspekata misije možda i nisu vojni, ali da ih samo dobro obučena vojska može ostvariti. Evo, stoga, ispraćajući vas ovu misiju, želim vam svako dobro, želim vam da zajedno sa ostalim pripadnicima misija iz svih drugih zemalja ostvarite cilj regije kojega ste tamo, da čuvate sebe, da čuvate stanovnike prijateljskog Afganistana i da nam se svima sretno vratite. Hvala vam lijepo.